Lijep vam pozdrav. Ja sam Rajna Banovac, Dream Builder Success Coach i Share Marketing Trener. To je tako komplicirano da sada objašnjam što je što, što od, koje, od kojih se riječi to sastoji. Evo jednostavno govoreći, kažem, pomažem drugima da uspostave ravnotežu u svom životu, da žive opuštenije, da žive manje zabrinuto, zabrinuto i da grade povjerenje u sebe ali u ono božansko koje prožima cijeli kozmos, cijeli svemir, pa tako i nas. Da živimo smislenije, svrhovitije, produktivnije, s više ljubavi, prvenstveno prema sebi, a time će ova najmoćnija energija, najmoćnija vibracija, jer sve je ljubav, Kosmos je prožet ljubavlju. On je ljubav. I onda će se to proširiti i na našu okolinu. Kroz koju dotičemo i cijeli svijet. Jednom riječju pomažem drugima da primjenjujući tehnologiju razmišljanja, DreamBuilder tehnologiju, provjerenu u praksi širom svijeta, da otkriju koji su njihovi snovi i da potaknu unutrašnju moć koja se nalazi u svima nama, da se pokrenemo prema tim snovima, jer bez snova zapravo ne postojimo. A zanimljivo je to da što se tiče snova, to mora biti jedna ono snažna srčana želja koja ima određeni intenzitet i vremensko trajanje intenziteta, što je jača, što je veća. Time se u tom trenutku i snovi, energija snova pokreće prema nama na toj vibraciji i mi ćemo se susresti na pola puta, a možda čak i prije sa svojim snovima, prije nego što uopće očekujemo. Ovaj video namijenila sam upravo vama, vama koji sada to gledate, kao jednoj osobi, obraćam se vama kao jednoj osobi, jer sigurno osjećate nemir, tjeskobu, strah, čak i paniku. Osjećate i možda ljutnju, frustriranost. Ljudite se na sami sebe što se tako osjećate, pa onda to ide tako u krug. Osjećate tu nemoć, osjećate duhovnu slabost, a primijetili ste kad se tako osjećate da gubite i fizičku energiju. Kao da, kao da imate nekakvu lijenost. A znate da niste lijena osoba, da volite napraviti posao, raditi, ali ta nekakva lijenost sve nekako atrofira. Teško se podići. Osjećate tu nemotiviranost, možda gledate razne vide kao što je ovaj, onaj, nekakva predavanja, stalno brtite možda po Facebooku, tražite nešto da vas neko motivira, motivacija ni od kuda ne stiže. Imate osjećaj da su svi uspješni samo vi niste, da svi drugi bolje žive, bolje se osjećaju samo vi ne. Ili vidite u sebi nekako, osjećate tupost kao neki zamagljen vid, nešto vam je sve, nešto mutno, ne, ne možete se iz toga nekako otrijezniti ili vidite tupost na ljudima koje susrećete, bilo da ih poznajete ili ne poznajete i doista to deprimira. Ovdje smo se sastali da vam pomognem kako da svoje unutrašnje moći aktivirate, jer vi imate, svi mi imamo te svoje unutrašnje moći koje su trenutno uspavane, ili ako već i nešto ste i postigli, nekako ste se aktivirali u nečemu, ipak to je dobar znak. Ovek može i bolje i više jer nema granica tome, nema granica toj moći koja je u svima nama. Možete ostvariti sve što god poželite. Nemojte misliti da ste neskromni zbog toga. To život želi u vama da se izrazi više i bolje, nemojte se toga sramiti i misliti da nešto nije u redu s vama, da ste možda osoba koja nije dobra, koja je pohlepna, ne, ne to. Doista možete ostvariti sve što poželite, ali ima tu jedan uvjet, a uvjet jeste da u tome ima nešto dobroga i za druge. Pa i primijetili ste, kada radite nešto što ima dobro i za drugoga, bilo da kuhate ručak, pa vam je drago da nahranite svoj obitelj, pa sigurno da je tu utkano mnogo ljubavi, mnogo dobroga za druge i onda vam je lakše to raditi i nekako sve bolje uspjeva. Tako i u svemu, pa i u najkompliciranijim, najvećim projektima koje si zamislite. Tako zapravo funkcionira svemir, kozmos, kako god nazvali, univerzum, funkcionira tako stvarni svijet, duhovni svijetovi, jer sve se događa upravo sada, u ovom trenutku. Mi svojim umom to ne možemo percipirati kao ljudi, imamo tu vremensku crtu, pa lakše se nekako s time snalazimo, kažemo tamo je prošlost, pa je ovdje sada, tamo je budućnost. Pa obično smo najčešće ili u prošlosti ili ajde može čak bolje biti u budućnosti ako imamo neke želje, vizije pa i sve to može biti dobro. Ali najčešće su ljudi u prošlosti i prežvakavamo sve ono što je bilo prije. Ne uživamo u sadašnjem trenutku i zapravo taj sadašnji trenutak nam stalno izmiče. Postoje te tehnike kako da se što više fokusiramo, usredotočimo na sada, na sadašnji trenutak, ali o tome ćemo u nekim drugim videima. I sve što se događa, evo znanstvenici su rekli, sve se događa zapravo upravo sada. Tu je znači, i ta prošlost, sadašnjost, budućnost je sve spojeno u sada. Sve se događa na više nivoa, na više frekvencija, na više vibracija. Na kojoj ćete biti vi vibraciji, to ovisi prvenstveno o vama. To isto kao kada birate televizijski program. Vi određujete kanal, znači putem kojega će doći do vas slika zvuk i ovaj prekrasan film koji ste si odabrali da li imati više prekrasnih filmova obično završava nekako ajde ima i onih koji dobro završavaju ali dok, da, da se dođe do tog kraja dobro završava moramo gledati tijekom filma mnogo tih nevolja nedaća zapleta ubojstava čega sve ne isto tako na kojoj ćete biti vibracije, određujete vi nitko vam ne može reći što je dobro za vas, što je najbolje za vas. Nitko vam ne može reći čime se trebate baviti, što će vam donijeti neki prosperitet, kako se trebate ponašati i takve stvari. Kako ćete svoj život voditi, kako ćete ga kreirati, to niko nema prava da vam govori. Ako govori, onda ne zna što radi, a vi nemojte to prihvaćati zdravo za gotovo. Jer samo vi upravljate svojim životom, makar nam se čini da ove okolnosti upravljaju nama, ali ima mnogo toga još tu znači što mi možemo u svom osobnom životu, svom mikrokozmosu koji ga nam još nisu ono baš do kraja isprogramirali, mi možemo tu mnogo mnogo napraviti bez obzira na okolnosti. Tema jeste ovoga videa tko sam ja, tko sam doista ja mi možemo reći znači, svoje ime i prezime možemo reći svoje pseudonim svoje umjetničko ime tko sam ja ili možemo reći svoje zvanje zanimanje ili status međutim to nismo mi mi smo to samo kao ono na osobnoj iskaznici imamo svoj identifikacijski broj mi jesmo jedinstvena bića sa svojim kozmičkim brojem jesmo ali ne ono tko sam ja ja sam majka imam četiri djece ili, ili ja sam supruga znači to su sve uloge ali tko smo mi doista? Sad ćemo to malo proći i kroz znanstveno i kroz duhovno. I ne morate prihvatiti sve što pričam i što i sama izučavam. Dalje učim i školujem se i kao coach i trebam da se dalje razvijam da bi mogla pomoći drugima i nekako lakše objasniti na nekakav normalan jezik. Ne mora biti sve kroz formule. Makar se radi o egzaktnoj znanosti, znači povezano i sa znanosti, ono, poput matematike radi univerzum i povezano i s ovim našim duhovnim bićem, jer svi smo mi duhovna bića. Bitno je da vi odaberete za sebe što vama najbolje odgovara, gdje vidite onda pomoću čega vidite vaš napredak, da je tu dobro ima i za drugoga i da ne zadire u slobodu drugih. Jer možemo neko, lju, neko si misli samo kako uzme, uzeti sebi prostor, kako se uzeti ovo, uzeti ono. Međutim, uvijek treba paziti da time ne osiromašujemo pravo nekoga drugoga, nego na taj način da obogačujemo druge, jer nismo mi samo došli sami na ovaj svijet radi sebe i to isto ovako jedna spoznaja, ono samo da uzmemo što će nam život dati, što ću uzeti, nego što ćemo mi ovdje životu dati. Eto, tu je ta naša uloga toga. Ali kažemo da berite način koji vama najviše odgovara. A ako ste vjernik, da pače, doista vjera je, je snažna, snažna sila, snažna energija koja pomaže ljudima da žive smislenije, s više ljubavi. Ali pazite, nemojte prijeći u religijske dogme koje će vam reći, na primjer, ti ćeš ovdje patiti na ovom svijetu, tako treba biti. Ovaj svijet je svijet patnje, svijet siromaštva i Pripremaj se za drugi život, tamo te čeka kraljevstvo nebesko. To su ovako u Bibliji, neću sad tumačiti, nisam propovjednik, u Bibliji su dosta ona izmijenjena, glavna nekakva, baš ono glavna bitna, bitna bitni dijelovi evanđelja su sakriveni od strane crkve, jer dosta je polovično i neke riječi su, što je Isus rekao, izmijenjene i tako se onda i pogrešno tumače tisućljećima naravno u interesu Onih koji žele, žele i vlast, Tam znamo kažemo i crkvena vlast, makar i unutar crkve su mnogo, mnogo ima divnih e, duhovnih ljudi, svećenika koji, koji doista e, se zalažu i propovjedaju prave istinske vrijednosti, uglavnom je to ljubav i opraštanje. I sad vidite i ovako kad ste počeli ovako razmišljati, kad ste krenuli ovako na duhovni taj razvoj dalje, bilo da je to zapelo negdje u mladosti kao što je kod mene ili me živo dalje tamo krenuo je život na način da je sa mnom lamatao lijevo desno nisam se mogla naći izgubila sam se nekako u svemu tome zatim svojim duhovnim bićem krenulo je to ono materijalno završi škole završi fakultet udaj se pa stvaraj sve to ode nekuda u krivi smjer i na taj način se nekako izgubimo sa te putanje, a dobro smo krenuli. Neko će krenuti tek u prvi put kasnijem životnom dobu, znači svako kreće u vrijeme kada je njemu njegovo vrijeme i sad nemojte se prigovarati što ste se možda e, jedno vrijeme udaljili od svoga izvor, izvora, od svoga duhovnog bića, nemojte se prigovarati, ali, ali uvijek možete to početi sada ako osjećate da je vaše vrijeme, a to ćete i sami osjetiti na način da počinjete tražiti neke ovako drugačije misli, knjige, počnite razmišljati, želite više mir, samoću, da si promislite neke stvari. Da... Znači to je već nešto pokrenuto u vama i samo to slijedite i držite se toga, to je jako dobro. Na tom putu buđenja događat će se ponovo neke neobične stvari. Događat će se sinkronicitet, znači jedan događaj se događa, tamo negdje, nema veze s vašim događajem, događa se ovdje. I, I kažete, pa nevjerojatno, baš isto, baš ono, kako je to moguće da se to tako dogodi? Naravno, taj, ti događaji se događaju na, na, do, na dobro, znači dobre su stvari iz, iz, iza toga. Imate također osjećaj već viđenoga deja vi, to smo svi barem jedan puta, dva puta doživjeli u životu i to sigurno znate kada. To je u vrijeme kada se budi vaša duša i u vrijeme intenzivnih doživljaja i osjećaja to su te razne slučajnosti isto dosta je ovako važno pratiti svoje snove ako se budite nakon neposredno prije, prije zore ja mislim tijekom zore su prav, oni snovi koje pamtimo primetili su, su primijetili ste da su to snovi nekakvog značenja ali ne na, na način kako nam kaže sanjarica, već na način kako ste vi već tijekom života to već počeli nekako povezivati. Evo ja ću iz svoga primjera reći: na primjer, kada sanjam da le, levitaciju. Levitaciju kao da plivam, kao da plivam ne u vodi, nego plivam u zraku. To je jedan krasan osjećaj, osjećaj moći, osjećaj duhovnih moći i obično to sanjam kada je vrijeme moga kreativnoga rada kada je vrijeme da se spajam sa vibracijom kreativnosti i na taj način i kada je vrijeme da uopće krenem na, na taj put onda mi dolaze takvi snovi isto ima ono što je malo, malo manje lijepo ako sanjam crnu boju obično se onda pripremim neku lošu vijest Sa neću brat koje vijesti ali uglavnom loša gdje se ja onda uzrujam pa čak i vijesti o smrti i ne da bože svašta tako da tako da evo, baš se i čudim osobama koje u sadašnjoj u ovoj stvarnosti nose crnu boju bez potrebe, čak lakiraju i nokte što doista nije potrebno jer na taj način ne odajemo moć, neku mističnost, nego jednostavno privlačimo tamo u naš život. Ali opet kažem, sve ovisno kako vjerujemo. Kako vjerujemo, tako će nam i biti. Ako se mi u crnu boju dobro i moćno osjećamo i vidite da to funkcionira, onda u redu to primjenjujte. Sve su tehnike dobre, ne morate mi sve to slušati što ja govorim. Svako zna za sebe, svako zna za sebe koja mu boja odgovara I, i, tako. Evo ja kažem, ja crnu boju ne nosim, osim ono kad sam bila na poslu, pa ajde nekako IT, informatika, ima ono crno bijelo kao i odvjetnici, suci, sve su to nekakve crne tamne boje, boje moći, ali eto, kažem, nije potrebno u nekom ovom drugom drugom okruženju i radu, nije potrebno tamne boje nositi. Dobro, kažu isto, isto tako za žene, a sad sam zapela za tu crnu boju za žene, kaže nikad nećeš pogriješiti kad ideš vani ili na spoj ili na ovako neko druženje ili na poslovni sastanak, nikad nećeš pogriješiti sa crnom haljinom. Dobro, ajde, dosta više od crnome. Idemo malo gledati one druge boje. Naranđasta je recimo boja, boja, učenja, boja duhovnog rasta. Ima toga, ajde, budu mi o bojama govorili. Isto tako kad krenete na put svoga duhovnog razvoja, onda počnu se događati te neobične stvari. I ono, na primjer, razmišljate o nekome, a taj vas baš nazove. Ili počnete razmišljati intenzivno o svome djetetu koje je otišao u školu i sad, vi sad sad kod kuće, još pasnije nije zalajao, ali vi na jedan put baš mislite o svom djetetu, kada je to djete kuca na vrata, već ulazi i tako, znači to je isto ovako zgodno, to su te energije koje osjećamo, isto tako telepatija koja je između ljudi koji su bliski, kad vidite starije ljude, bračne parove koji ne razgovaraju, to ne znači da oni nemaju sebi šta reći, nego oni već, već telepatski razgovaraju toliko se poznajemo ako smo u duži niz godina zajedno, da točno znamo št, kako se naš partner osjeća što mu treba a kad su neki zajednički problemi obiteljski, onda se baš pokaže da u isto vrijeme mislimo o tome i pa baš izrećemo to počnemo o tome pričati a ove kaže, gle baš sam to sad tio reći i ne samo o problemama, nego i lijepim stvarima. Kad se nešto lijepo događa i onda su pogotovo je ta telepatija jako moćna. Isto tako ste sigurno zamijetili da imate osjećaj kao da vas netko čuva, Bog božansko ili da vas čuva vaš anđeo. E, taj entitet, oni doista postoje, kažu da svako ima svog anđela koji će nam dati savjet kroz našu intuiciju, kroz znakove i svašta ima tu. I isto tako, kažem, ti znakovi, neobični znakovi koji se događaju kada prolazite kroz važno razdoblje u vašem životu i uvijek pazite na to. To može biti i riječ neke osobe, riječ u knjizi, poglavlje, naslov. To mogu biti nekakva ime da neko zazove negdje tamo na ulici ili nešto. Dakle, uvijek pazite na te znakove. Pa možemo zaključiti da smo mi zapravo tjelesna bića, jesmo, mi imamo svoje tijelo kao stroj kuću. I mi smo duhovna bića, ali imamo i svoju dušu i naša duša je došla. Znači, pojam duše je vrlo star. Evo, mi smo nekako, naša duša je, potrebno je tijelo, potrebno je ovaj stroj da ona može doživljavati svoje zemaljsko iskustvo, je li tako? I, ne, I mi smo kao znači, duša i tijelo povezani i onda i onda smo mi povezani sa pupčanom vrpsom, možemo reći, sa, sa duhom svetim, svetim duhom ili s nečim nekom višom silom koja zapravo drži taj naš život, koja, nam, koja nas diše, to je taj život. Srebrna nitka se prekine, kažu, da onda napuštamo svoje tijelo, duša se vraća dalje u tu energiju, taj, u tu drugu dimenziju. I dalje ona piše sljedeću knjigu i priprema se za novo oživotvorenje, ne samo na ovom planeti Zemlji, ne kažu da to postoji možda u nekom ne samo u mlječnoj stazi, nego i dalje nekakvim kozmosima koje mi jednostavno ovim umom ne možemo dokučiti. Pa tko to kaže, pa dobro, evo, pa dobro je malo razmišljati o tome da vidimo koliko je to zapravo sve moćno. Ne moramo razmišljati o nekim drugim kozmosima, ali idemo vidjeti kako naš univerzum ovdje tu oko nas funkcionira i možemo puno, puno toga saznati i dokučiti kada kažete ono baš pazite ono dosta smo mi svi ovako vjerski raspoloženi i sve to ne samo ne, ne, ono kad kažu vjerujem u drugi život živim za drugi život nemojte to raditi živite sada da nam je ovaj život da ga dostojno i da ga ono punim plućima živimo i bog i univerzum nas je tu otvorio da, da, se on kroz nas izrazi da iscijelimo ovaj svijet našom ljubavlju Znači naša svrha, mi imamo svoju svrhu ovdje, zato i postojimo, ne bi bili ovdje da nemamo svoju svrhu. Uvijek se pitamo pa koja je naša svrha? Pa naša svrha jeste ljubav. Kako da ljubav stvaramo? Na način ne da sad ljubav ne postoji pa mi moramo sad generirati ko neki stroj, nego kako da mi tu ljubav kroz sebe koju već imamo, kako da je ispoljimo prema van i da iscijelimo ovu sobu što možemo reći. Sve ovisi o nama, o našoj vibraciji, što, što, o našem fokusu, sredotočenosti, ono o čemu najviše i razmišljaš, pa to i privlačimo. To čini onda naš život. Isto tako, makar nije sve crno-bijelo, kao mi svi ono, želimo dobro, ali sam dogodi se i ono što je manje dobro, pa kažemo ono dobro, zlo, crno-bijelo, nema tu nekakve, nekakve isključivosti, zato što da bi znali što je bijelo, moramo znati što je crno, da bismo znali što je dan, moramo iskusiti noć. Ne kažem da morate zazivati tamu svoj život, ima dovoljno tame okolo da je možete sa svojom svjetlošću, sa svojim lampom, makar plamičak svijeće, možete iscijeliti, donijeti svjetlo ovome svijetu. Ili vidite koliko je to potrebno i uvijek je potrebno svjetlo u ovome svijetu. Ko zna, evo ja sam isto zastupnik toga, razmišljam da doista ovdje se vode nekakve bitke između tih duhovnih dimenzija, bitke, šta nadmetanja i sve to. Kažem, odaberite stranu na kojoj jeste, odaberite uvijek svjetlost ili će svjetlost pobjediti ako se već mora boriti. Svjetlost, svjetlost miče tamo. Evo kao što vidimo, svjetlost, svetlost, naše tijelo ima svoju fizičku strukturu, radi kao stroj, a mozak je kompjutor. I kad spominjemo dušu, evo odmah ruku stavljamo na srce. I sad znanstvenici su otkrili, to su novije znanstvene otkrića, da se srce sastoji isto od ovih stanica koje su identične stanicama u mozgu znači ovom sivom tkivu, znači ovdje u srcu može nije tako sivo da se to vidi, nego je u tom mišiću ugrađeno, implementirano i implementirane te stanice. E sad, tu su sad mišljenja, da li su te stanice nastale evolucijom čovjeka ili su nastale u baš u određenom razdoblju, u, da su, kada je čovjek pravi čovjek nastao. Sad, to su sad nagađanja, nema veze. Uglavnom, uglavnom, poante u tome je da mi iz uma, iz ovog našeg mentalnog, spajamo se sa svojom dušom koja se nalazi znači, sa svojim srcem. Znači, u tom. Znači, koliko je taj put bude dugačak odavde prema srcu, ovisi od svakome od nas pojedinačno. Ne treba to forsirati, ne treba neke magije ili nešto, ali ipak možemo pridonijeti svojim osobnim razvojem, svojim duhovnim razvojem, onim tempom koji nama odgovara i koji svoj svojstven našem biću. Ako, nemojte se uspoređivati s drugima. Ako vidite da neko tako dobro to nešto tamo mantra, sve mu dobro ide ili uspije bilo što, nemojte se uspoređivati. Uvijek gledajte, pratite svoj razvoj i kako se na tom putu osjećate. To ne mora biti krv, patnje, suze, to ne mora biti. Makar je naš duhovni put obilježen i time, ali ima mnogo, mnogo više toga dobroga, lijepoga i ugodnoga kada u sve to uključimo i ljubav. I e, baš ono u jednom filmu sam inače gledala, e, rekla je jedna ovako osoba kao o paticajnom samostanu. Rekla je kada imamo, kada je naša dužnost povezana sa ljubavlju, onda smo u milosti. Jer ima ovako, ljudi kažu, to mu je dužnost. Dužnost prema dobovini, dužnost prema roditeljima, dužnost prema djetetu, dužnost prema firmi, dužnost ova, dužnost prema sebi. To je kad nekava nekada dužnost, kako kažu dužnosti, u vojsci kao dužnost. Međutim, ako tu nije utkana ljubav, onda mi smo samo izvršitelji dužnosti, bez tih emocija, onda je to hladno ispunjavanje dužnosti. Kad je u dužnosti uključena ljubav, Onda je doista smo u milosti, osjećamo se ispunjeno, uvijek imamo snage, uvijek, imamo, uvijek smo u toj vibraciji dobroga i tih tog obilja i uvijek nešto bolje ide, nego onda kada ispunjavamo dužnost, obično dužnost kažemo na silu, tako. Mi svi imamo i svoju urođenu mudrost, svoje znanja koja smo dobili rođenjem, dobili rođenjem i talenti. E o talentima ćemo još govoriti u nekim drugim e, videima. I kad vas neko pita što vi jeste, možete vi reći ja sam ovo, ja sam ono ili svoje ime i prezime. Mi zapravo što mi istinski jesmo, mi smo duše, entiteti koji su smješteni u to kuću, naše tijelo koje je stroj, znači oblik, znači sve ima što je potrebno da duša ima mogućnost iskustva u ovom zemaljskom obliku. Evo, za domaću zadaću, razmislite malo o ovome, a naročito kad susrećete ljude koji su, koji su nekako nesretni i ljuti, frustrirani, na vas, na vas se iskaljuju e, i onda bi najredi i vi njih mrzite, oni odmah kažete loš čovjek, ovaj ne valja, ovaj ne valja, onaj ne valja, on je za, nemojte to raditi, znajte da svi ti ljudi, svi ti ljudi svako je na svom duhovnom nivou stupnju razvoja, i ljudi koji se tako ponašaju uglavnom su željni ljubavi i čeznu za ljubavlju. Zbog toga je to tako. Znači oni, oni, imaju žudnju ljubavi, one istinske, koja prihvaća. I obično ste možda i, ako imate iskustva i s djecom, možda neko djet, djete taj doista nemirno, stalno vas sabotira, izluđuje. Pa onda posežete za raznim mjerama, kao što sam i ja. I žao mi zbog toga zapravo šta su naša djeca kad se tako ponašaju i deru i šta sve rade. Zapravo oni su samo željni našeg zagrljaja i jednog smirenja da se svi mi u kući sve to vibrira, svi smo nešto, neki moving, svi smo ono napeti, sve te energije se ukrštaju, sve ovaj ovaj traži, ovo i traži ono. I onda je dosta važno nekako, bez obzira koliko nemamo vremena, trebamo kuhati, spremati, umiriti se, sjesti, to je za nas dobro da napravimo, sjesti da se te energije smire i onda ako ništa drugo samo zagrliti, ne dokazivati djeci ovo, dokazivati ono da je ovo, da je ono, sjesti i zašutjeti ako treba, ili i djeca onda nekako biti mirnija. Evo, možda ste i vi kao što sam i ja došla u razdoblje da ozbiljnije razmatrate ove stvari, negdje na putu se ono... Tijekom života se to negdje i zagubilo. E, ako je to vaš trenutak, dobro došli. Samo dalje, tako nastojte. E, nađite način koji vama najbolje odgovara čitajte, istražujte i počet ćete se spajati sa svojim duhovnim bićem počet ćete to i nemojte se kinjiti ili govoriti još što je prije bilo da sam, da sam tad znao to da sam tad mogao to ma mogao sam, a nisam a nisam znao nemojte se predbacivati makar nikad nećemo to izbrisati iz našeg sjećanja ali uvijek možemo započeti nov dan sa boljim, uvijek nekako bolje nego što smo znali prije postupati. I na taj način ćemo nekako, ako može vam je lakše to zamisliti, na neki način vratiti dug, da onda s ove situacije koje nam sada dolaze, da ne ponavljamo greške od prije. Eto, isto tako, ono za dušu, ajde se vratim malo dušu. Kažu da je duša kažu ovako odmah srce. Ja uvijek kažem tako, tu onda valjaju ta duša je ovdje mene u ovom području srca smještena. Ali kažu znanstvenici da duša može biti ući u tijelo i smjestiti se negdje drugdje, u drugom, u drugom dijelu ima tijela, tako da i ne može poslije mijenjati taj svoj položaj, nego djeluje znači iz tog dijela tijela, odnosno u svakom tom dijelu tijela imati čakri koje su onda te energetski centri koji nas vode u svemu tome. Isto tako on neko kaže da ima više duša u tijelu, da je smiješno da svaki, svaka, svaki organ naš ima svaka stanica ima svoju dušu i oni međusobno komuniciraju. Dobro, ja uvijek ja sam, mislim da je to sve jedno, da je to sve jedno zajedničko, jedinstveno, kao što je onaj jedinstveni univerzum božanska svijest, to je, to, je, to je jedno, svi smo mi to u tom jednom. Ja nekako više taj monistički pristup nekako imam radi razumijem, a vi onda naravno za sebe ono što vama više odgovara ili što ste naučili kroz školovanje ili kroz duhovno školovanje, vi primjenjujete ono što vama daje rezultat i nekako vam više leži. Evo nastavit ćemo dalje druženje. Vježba jeste, počnite promišljati o svome životu, kuto ide, nemojte se toliko zakopati u toj prošlosti niti maštati o budućnosti, one maštarije, vidjet ćemo koja razlika je razlika između maštarija i snova. Ja kao Dream Builder Success Coach pomoći ću vam u tome da vidite koja razlika je u tome i kako možete kreirati, oblikovati i dostići, zapravo spojiti se sa svoj susreti, sa, svoj, sa svojim snovima, to neobično brzo, Viš, prije nego što uopće zamišljate da možete kako da krenete putem uspjeha, putem vaših poticanja, vaših potencijala, vaših unutrašnjih moći da oblikujete život po svojoj želji i namjeri. A drugi zadatak jeste da preuzmete, otičite na moju web stranicu rajnabanovac.com i preuzmite na dar ono što je trenutno tamo ponuđeno. Evo, vidimo se u sljedećoj epizodi. Budite mi dobro i zdravo, bez obzira na okolnosti, jer bit će onako kako vjerujete?